Pozdrav, dragi moji. Događa li se vama ponekad da idete svojim putem kroz život, radite najbolje što znate, sve ono što ste i do sada radili, sve ono što ste do sada naučili. Međutim, odjednom u nekoj situaciji kao da sve što pokušate, sve što znate više ne funkcionira. Jednostavno ne daje rezultate. Vjerujem da se svima nama to bar jednom u životu dogodilo. I zapravo sam danas dobila inspiraciju da pričam na temu životne škole. Naime, svi mi prolazimo kroz život različita iskustva, prolazimo različite škole, različita učenja i naravno unutar svojih obitelji već dobivamo neka osnovna znanja. Naše iskustva su jedan veliki učitelj, možda i najbolji učitelj, jer čovjek kroz iskustva doista jako puno toga spozna. Međutim, u nekom trenutku u životu se dogodi da sva ta iskustva, sva ta životna škola koju smo dobili od svojih roditelja, kolektivne svijesti ili okoline, naprosto više ne funkcioniraju. Jako puno ljudi u današnje vrijeme ima osjećaj da ne vlada svojim životom, upravo zato što nema dovoljno znanja vezano uz to kako se vodi život općenito. Dakle, jedno je što smo mi završili različite škole, različite tečajeve i osposobili se u onim znanjima koja su nam potrebna da obavljamo naš posao, da obavljamo neke svakodnevne aktivnosti, možda društveni život, socijalni aspekt i tako dalje. Međutim, život kao takav, on ima jedan repertoar za nas i naravno ima svoj smjer, ima svoju svrhu, svaki život ima svoju svrhu. I vrlo često se zna dogoditi da nas dovede negdje u jedan kut iz kojeg onako ne znamo izaći. Na ovu priču me potakla zapravo sjećanje na moj život i kako sam ja u stvari učila svoje životne škole i kako sam došla do pravih spoznaja o životu, jer danas smatram da ja i velika količina ljudi oko mene koja se educira, koja se bavi nekakvom psihologijom i tako dalje, jako dobro znamo u svakom trenutku u životu što nam je činiti, što se sada upravo događa. Bilo da su u pitanju drugi ljudi, mi sami, naši osjećaji, emocije i tako dalje, ili neki događaj koji nas iznenade jednostavno koje prije nismo imali u životu. Naime, životna škola počinje već samim rođenjem i sve ono što mi prihvatimo od naših roditelja kao uvjerenja koja primamo direktno ili indirektno su dobre lekcije. Međutim, recimo kod mene se dogodilo da sam ja u svojoj 12. godini preživjela jedno iskustvo koje je bilo vrlo traumatično i koje je za mene bilo jedna velika, naravno, lekcija životna. Međutim, danas u ovim godinama spoznala sam, znam koja je to lekcija koju sam trebala učiti kroz to iskustvo, jer to je ta životna škola. Međutim, u to vrijeme nisam znala kao dijete koje je odgajano na jedan način da svi smo mi dobri jedni prema drugima, da trebamo biti ovakvi onakvi. Sve one nekakve norme koje nas uče roditelji. Počela sam tražiti odgovore zašto se meni to baš dogodilo. I tragom tih odgovora, budući da sam izgubila oca, a majka je puno radila da bi omogućila svu tu egzistenciju koja je nama bila potrebna, naravno, ja sam bila primorana jer sam odlučila da želim krenuti u dobrom smjeru, da promatram svijet oko sebe i da vidim kako neke stvari koje meni nisu jasne rade neki drugi ljudi. Na taj način sam uvijek za jednu situaciju koja mi je važna, koju želim riješiti,
promatrala na bar 3 primjera drugih ljudi kako su napravili, koji od njih su bili uspješni, što su točno radili kada su to napravili, uspjeli. I zapravo sam na taj način stvarala svoju orijentaciju koju nisam dobila od svojih roditelja, jer sticajem okolnosti, dakle vrlo rano je moj otac poginuo, mi smo prešli neke druge životne uvjete i nije bilo mogućnosti, a nekako sve ono što sam do tada znala i što mi je usađeno do tada, kao da sam zaboravila, zato što je trauma bila zaista jaka. I zapravo sam na taj način, tražeći odgovore kako drugi ljudi nešto rade, došla do velike količine dobrih strategija koje su mene onda kroz život dalje vodile i koje su bile nekakva moja životna škola. Na taj način sam došla do svoje 28. 9. godine i vrlo uspješno vodila svoj život. Međutim, nakon toga sam ušla u jedan kut. Ušla sam u kut iz kojeg nisam znala izaći. I pored toga što sam cijeli svoj život tražila odgovore i pored toga što sam promatrala svijet oko sebe uspješne ljude, ponovo sam došla u situaciju iz prostog razloga što nemamo iste potrebe sa 12, 15, 20 i 28 godina i nismo u istoj naravno fazi života. I tada sam ušla u neke nove izazove za koje jednostavno više nisam mogla naći odgovore. Svaki racionalni odgovor, svaki odgovor koji ima veze sa mozgom u tom trenutku jednostavno nije davao rezultat. I onda sam odlučila da u stvari me i život doveo do toga da ja ne mogu ništa poduzeti. Jednostavno moram pustiti, ali isto tako sam shvatila da moram odlučiti da ja više ne želim živjeti ovaj način života, ove probleme, ovu blokadu u kojoj sam trenutno i da iz nje izlazim kako god znam. Nakon te odluke mene je život preusmjerio na edukaciju NLP practitioner, koja je kasnije naravno postala moj životni put, odnosno životni poziv. Međutim, na samom početku to nije bila moja namjera. Moja namjera je bila da ja saznam odgovore kako sada u ovoj situaciji, pogotovo u određenim izazovima koji su za mene izazovi koji su problematični, kako da se ja nosim sa životom, kako da izađem iz određenih situacija u kojima se ne osjećam dobro i s kojih nemam dobre rezultate. Dakle, dobila sam, svoj život sam privukla tečaj NLP-a, koji mi je istovremeno dao mogućnost da se educiram za sve ono što ja do tada nisam znala o sebi, o drugim ljudima, o emocijama koje su toliko važne, koje toliko upravljaju sa nama i sa drugim ljudima naravno i samim tim i sa procesima životnim, sa iskustvima, sa ishodima, sa ciljevima, sa greškama, sa apsolutno svim. Kako da znam što hoću, kako da riješim probleme, kako da nađem uzroke problema, što u nekakvom, ajmo reći, procesu, u tehničkom dijelu izvedbe nekakvih situacija kroz koje ja prolazim, što one unutarnje koje djeluju na proces, dakle sama spoznaja da mi iz sebe dakle donosimo rješenja iz svoje nutrine je već bila naravno velika stvar u to vrijeme, ali onda sam dobila i mogućnost da te unutarnje procese promijenim, ne samo da ih mijenjam na tečaju ili uz pomoć nekakvog life coacha koji se bavi tim, nego i samostalno. Da u svakom trenutku kada sam u
odnosima, znam što se događa u drugoj osobi, jer neurolingvističko programiranje je model koji nam objašnjava ponašanje prvenstveno i pokazuje, dakle, što se događa zapravo u nekoj osobi ili u nama, koji su uzroci ponašanja i kako to ponašanje mi možemo unaprijediti i kod sebe naravno kod sebe, ali kod drugih ljudi pogotovo. Vrlo je važno da prepoznamo gdje smo, u kojoj fazi života se nalazimo, koje korake poduzimamo, što točno treba napraviti pa da idemo dalje prema naprijed, da nam se ne dogodi da ostanemo negdje zatočeni, i to nam omogućuje upravo životna škola koju mi po prirodi stvari zapravo učimo kroz svoja iskustva. Međutim, kada dozvolimo da učimo tu životnu školu kroz svoja iskustva, najčešće se dogodi da nam prođe većina života u učenju i u spoznajama lekcija koje onda ne znamo kad bi mogli koristiti, jer smo zapravo cijelo vrijeme učili, a nikad to učenje nismo uspjeli upotrijebiti u svom iskustvu. I zato je NLP jedna doista jedno bazično obrazovanje, mogu slobodno reći, koje je svakom čovjeku potrebno. Kao što učimo kako se sjedi za stolom, kako se komunicira, znači neke osnovne stvari u ponašanju koje su nam potrebne u životu, isto tako i puno važnije da naučimo kako život funkcionira, kako funkcionira naša nutrina, kako ćemo s njom upravljati, kako ćemo upravljati emocijama, kako ćemo prepoznati što se događa u drugim ljudima, zašto ljudi nešto rade, što to za nas znači, kako ćemo sve te situacije životne koje prolazimo i sa drugim ljudima i samostalno preusmjeriti prema nekakvim rješenjima koja su nama bitna. I zato mislim i tvrdim i pozivam vas, i evo, i ne samo ja, svi ljudi koji su prošli NLP, iako ste trenutno u kutu iz kojeg ne možete izaći, ali i ako niste trenutno u tom kutu, bilo bi dobro, bilo bi jako korisno da prođete školu života, koju, evo, u mom centru možete proći svako malo. Imamo nove termine početka. Sada imamo jesensku koja je sljedeća, kako biste dobili apsolutno sve odgovore koji su vam potrebni i kako biste dobili alate uz pomoć kojih ćete upravljati životom. Evo, upravo sam to danas htjela reći. Ljubim vas puno i lijep pozdrav, ugodan dan.